Pozdravljam sve vas od posljednjega do prvog reda. To je moj pozdrav i dobrodošli na premijeru ovoga filma Crkva Svetog. Dijele se sakramenti, daju se blagoslovi. A vani, ispred crkve, crkva Svetoga Vlaha svojim smještajem u ovome gradu. A ne iz Rima kao arhitekti ostalih dubrovačkih crkava koji se grade u to vrijeme, katedrale ili crkve Svetog Ignacija. Mnogi ne znaju, zaborave ili ne znaju da je to tako, ili bilo je prekinuto, mnogo godina se nije slavilo ovako na ovaj način. Od Francuza još i od Austrije i prekinulo se. Ovo je poseban dan zato što je od 14. stoljeća se slavi kao dan kad je došla lijeva ruka Svetog Vlaha. Tako svi smo ponosni, a pogotovo mi koji smo svaku neđelju Svetog Vlaha, evo i pjevamo i častimo svaku neđelju Svetog Vlaha. Svaka ova priča, osim faktografije, osim samog sadržaja, ima jednu emocionalnu notu. Sad, kako s tim ne možeš računati, to se ili dogodi ili ne dogodi, tako da svaka zapravo priča koju sam radio i koju radim u gradu mi je svaki put sve veća i veća odgovornost. Tako da je to jedan znak identiteta, jedan znak raspoznavanja, jedan znak zapravo nekakvog tradicionalnog pripadanja ovoj sredini i ovome gradu.